Odmah zna bolje pjesme nego Zelka. Cvijeće Nemo je sa Dalinka Vanđelije, za šamšu. eh, da mi je Ovo je sjeme čarobno mjesto, ja bi ti spavao Dobro, ovdje. dobro, dobro, dobro. Eh, da mi Nije. je ove pjesme. sjeme tvoje, tvoje. Ovo su starinski. ja bi cvala A ono, ja. gdje bih Ja, sebe. spala, Ja ja bi bih cvala. cvala. Vidiš, sjeme zna, vidiš da sjeme. Gdje bih spala. Čuj, njoj govori Ovo Mira zna, pošto ona bila na penđera, a neko pod penđerom. Ja. Kako je?